I pozdrav svima, dobrodošli u malu kratku najavu što se tiče videa, test vloga gdje smo išli na ribnjak. Video je trebao biti puno duži i to su iščesi samo gdje se niko nije vidio. Iščesi gdje su se drugi vidjeli, to ne smijem staviti jer ovi su se tužili nasilnici, da sam ih snimao namjerno, oni su namjerno upadali u kadar. I tužili su me i Režica mi je rekla da ne smijem to sad na YouTube, tako da samo ćete vidjeti cinematic view. Tako da ljudi, uživajte u klipu i čao!